Izgubljene duše su ljudi koji su iz bilo kojeg razloga blokirali intuitivno vodstvo koje dolazi iz njihovog višeg sebstva. Pri tome, oni su također odsječeni od osjećaja beskrajne ljubavi svemira, a to dovodi do borbe, ljutnje i tuge. Kao rezultat toga, život izgubljene duše je vrlo zahtjevan. Ukoliko trenutno radite na tome da povećate svoju vibraciju i slijedite vaš najviši put, vjerojatno vam je teško komunicirati s izgubljenim dušama. Ove osobe mogu biti vrlo frustrirajuće jer zrače nižom vibracijskom energijom, a njihova interakcija s drugima može biti vrlo odbojna. Međutim, ako želimo pomoći tim ljudima, moramo reagirati sa suosjećanjem, a ne s ljutnjom i neprijateljstvom. Izgubljene duše trebaju bezuvjetnu ljubav više od nas ostalih, jer su je užasno gladni. Iako to može biti izazov s vremena na vrijeme, ljubav i prihvaćanje je uistinu jedino što možemo dati kako bi pomogli drugima koji su izgubili svoj put. Ovdje su neki od simptoma izgubljene duše i kako najbolje reagirati kako bi im pomogli. Prvo, obrambeni stav. Izgubljena duša je osoba koja djeluje iz ega, a ne iz njenog višeg sebstva. Pošto je uglavnom vođena egom, izgubljena duša će često osjećati potrebu da brani svoje stavove i tvrditi će da je uvijek u pravu i da uvijek zna najbolje. Čak i prijateljski savjet koji bi zaista pomogao takvoj duši često je odmah odbačen odgovorom: da, ali... Nakon čega slijedi popis razloga zašto vjeruje da taj savjet nije prikladan za nju. Zapamtite, izgubljene duše blokiraju svoje unutrašnje vodstvo, pa će vrlo vjerojatno blokirati i koristan savjet, odakle god da on dolazio. Najbolje što možete učiniti je izložiti svoje ideje, a onda odustati od rasprave kad vas pokuša uvući u nju. Začudo, kada to učinite, mogli bi primijetiti da takvi pojedinci kasnije kažu: sjećam se kad si mi rekao tu i tu stvar, to je stvarno bio dobar savjet. Stvar je u tome što izgubljene duše ne vole da im je ego izazvan, pa ako izbjegnete raspravu, daleko više je vjerojatno da će poslušati vaš dobronamjerni savjet, jer se neće osjećati ugroženo vašim pristupom. Drugo, zatvoren um. Mnogo puta izgubljene duše neće biti zainteresirane za prihvaćanje različitih ljudi i različitih izbora. Ukoliko osoba blokira bezuvjetnu ljubav od svog višeg ja, ona neće biti u mogućnosti pružiti bezuvjetnu ljubav drugima. Kao rezultat toga, ljubav će pružiti samo određenim ljudima koji se ponašaju na način koji njihov ego odobrava. Zbog toga, izgubljene duše su često ljudi koji su netolerantni prema drugim ljudima i njihovim uvjerenjima i načinu života. Vaša najbolja reakcija? Ako vam izgubljena duša govori nešto što promiče možda nasilje ili netolerantnost prema drugima, vrlo ljubazno joj recite da vam to smeta i nikako ne započinjite raspravu. Zapamtite, rasprava s izgubljenim dušama je uvijek gubljenje vremena. Izrazite svoje mišljenje i onda krenite dalje. Ako ne osporavate ego izgubljene duše, poruka će vrlo vjerojatno biti primljena. Treće, ponavljanje iste greške iznova i iznova. Svi mi ponekad ponavljamo lekcije koje moramo naučiti u životu, ali s izgubljenom dušom obrazac se beskrajno ponavlja. Često ćete vidjeti izgubljenu dušu kako ide iz jedne nasilne veze u drugu, kronično slomljenu i bez posla, ili čak više puta može biti uhićena i zatvorena.
Da bude jasno, nitko od nas nije savršen, svi činimo pogreške u određenom trenutku na neki način. Međutim, izgubljene duše ponavljaju greške koje su vrlo bolne i koje im mogu izazvati doživotnu osobnu tugu. Vaša reakcija? Shvatite, opet, da je izgubljena duša prekinula veze s ljubavlju Boga i svemira. Dakle, ona ne razumije kako donositi odluke na temelju ljubavi. Izgubljena duša je zaboravila kako se treba brinuti o sebi. Ti pojedinci ne donose svoje životne odluke pokušavajući povrijediti sebe ili bilo koga drugog, već su postali slijepi za vodstvo Boga. U stvari, vrlo često se odlučuju na loš izbor, jer jednostavno pokušavaju umrtviti bol praznine koju osjećaju od duhovne isključenosti. Ne osuđujte ih, ne kažnjavajte ih i ne omalovažavajte njihove borbe. Prihvatite ih takve kakvi jesu i pružite im ljubav. To ne znači da bi im trebali omogućiti da vas povuku u svoje kaotične oluje, ali dajte im do znanja da vam je stalo do njih i da im želite sve najbolje. Doista može biti vrlo frustrirajuće imati posla s izgubljenim dušama. Vrlo je neugodno svjedočiti o brambenom stavu, zatvorenom umu i kontinuiranom samoozljeđivanju. Dobro je imati na umu da smo svi na svojim vlastitim putevima i svi imamo mogućnost putovati kroz život na način na koji smo sami izabrali. Iako smo možda pronašli svoju višu svrhu, izgubljene duše biraju iskusiti život na ograničen način i to je njihov izbor. Nitko od nas ne bi htio biti prisiljen misliti ili vjerovati nešto protiv svoje volje. A ako želimo slobodu izbora za sebe, moramo omogućiti slobodu izbora i drugima, čak i kada osjećamo da su njihovi izbori štetni. Mi možemo govoriti i trebali bi govoriti svoje istine, ali ne bi trebali osjećati potrebu da mijenjamo misli drugih. Da, možemo ih inspirirati, ali ne možemo ih mijenjati. Samo oni sami mogu mijenjati sebe. Na kraju dana, sve što stvarno možemo učiniti za izgubljene duše svijeta je prihvatiti ih i voljeti ih takve kakvi jesu. Ako mi sjajimo, možda možemo pružiti dovoljno svjetla kako bi i izgubljene duše pronašle svoj dobar put. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili nijedan novi video.